Gradska vlast predstavila je prijedloge za izmjene generalnog urbanističkog plana i prostornog plana uređenja grada Splita. Izmjene GUP-a riješit će problem prevelike izgrađenosti, te će se zaštititi zelene površine. Ovaj dokument on je koncentriran na javne sadržaje i kroz njega će se u konačnici omogućiti lakša gradnja škola, vrtića i garaža, dakle poboljšat ćemo urbanu mobilnost u gradu. Ovo je jedan od prvih planskih dokumenata kroz koji se omogućava zelena tranzicija, to je vrlo važna stvar za grad Split, i povećat će se broj zelenih površina u gradu Splitu i zaštitit će se zelene površine još dodatno. Isto tako će se zaštititi dodatno i Marjan i smanjiti građevinska područja na Marjanu. Strukturalna promjena GUP-a ima za cilj uhvatiti suvremene trendove, jer je sadašnji GUP zapeo u vremenu i prostoru, ističe ravnatelj Zavoda za urbanizam. Evo osobno, ono što je najstrašnije je da se 2013. kad je aktualni zakon o gradnji o prostornom uređenju, zasebni o prostornom uređenju, donešen, taj GUP se trebao godinu dana s njim, ajmo reći, poravnati. Znači imamo od toga 11 godina da od toga zadnjeg zakona da nismo prosto makli, tako da ovo ne da je bilo nužno, nego smo već... Žuvela je obrazložio što će se konkretno u PPUG-u promijeniti. Imamo usklađivanje sa zakonima i propisima oba plana, omogućavanje nedvojbenih provedbi i otklanjanje nedostataka u grafici u tekstualnom dijelu, smanjenje građevinskog područja Park šume Marjan, što ću vam kasnije pokazati, koje zapravo ide isto kroz oba plana, preispitivanje izmjena nam je uvjeta gradnje ovih javnih građevina i propisivanje obveze rezervacije prostora za buduće rekonstrukcije postojećih cesta, što je gorući problem, što znate i sami, jer mi jednostavno planiramo prostor, a stalno zapinjemo sa osiguravanjem koridora pristupnih cesta i puteva. Izmjene GUP-a pak obuhvatit će povećanje zelenih površina, preispitivanje i izmjenu prostorno-planskih rješenja, namjena i uvjeta gradnje garaža, a izgradnja podruma i nadgrađa svojevoljno više neće biti moguća. Radi neusuglašenosti sa zakonima zbog toga što su se otvoreni prostori prestali računati kao površine i tako dalje. Ovo desno se odvija i ovo su vam splitske kuće. Znači ovo desno je isključivo, skoro se događa sa Splitu po urbanim pravilima gdje bi trebalo biti prizemlje dva kata. I to smo mi od 2013. otvorili prostor, šta ja držim da odgovornost ipak ljudi koji su svo to vrijeme bili, koji su mogli donijeti odluku. Znači ovo je što mi 11 godina dopuštamo u GUP-u Splita. Novim GUP-om također će udaljenost od ruba čestice ovisiti o broju etaža. Povećanjem katova povećavat će se i udaljenost. Šta time dobijamo? Dobijamo naravno da je veća udaljenost između zgrada i parcela, a da je tako dobijamo dodatni filter ako neko želi ići u visinu, da mu je nužno da mu je taj građevni prostor sve manji i manji. Zapravo, to je poanta prostornog uređenja. Ono nije da imaš jedan filter koji definira sve, nego da skup svih tih filtera prostorno-planskih osigurava da se dobije poželjan urbanistički i volumenski objekt, plus da se ne događaju ekscesi, kao što se nama događa. Znači, od 3 metra sad imamo progresno povećavanje udaljenosti koje na 9 katova dolazi do 10 metara, a to sa svih strana. Što se tiče parcele, tako da se to što ideš više u visinu, veću parcelu moraš imati i više se udaljavati. Ako netko poželi pak izgraditi nadgrađe, Žuvela je pojasnio što će morati napraviti. Morat će drastično smanjiti kuću i morat će i nadgrađe i površinu terase gore zapravo na uštrb ići ovog zatvorenog prostora. Znači, ako neko želi, naravno, stvarno ga će ga treba želiti i dosta manju će zgradu morat napraviti zbog toga. Šta znači da neće više biti nagrađa Split. Tako da... Novi GUP usmjerit će se i na smanjenje građevina unutar Park šume Marjan. Šta smo imali? Mi smo imali čudesno da si ti u Park šumi imao ove građevne zone R3 koje su zapravo trebale biti kao plaže, R3 samo po sebi to je. Međutim, one su se širile ono vrlo bogato dalje u plaža i svega. Šta smo mi sad napravili? Zapravo striktno ograničili te zone na zaista tu u fizičkom smislu namjenu što je. Tako da su se smanjile te građene zone R3 i ostale su zapravo tamo gdje su plaže i tako dalje.
Kup je također obuhvatio i gradski projekt Brodarica, gdje su se omogućili dodatni sadržaj. Osim povećanja kapaciteta budućeg stadiona, povećani su i prostorni pokazatelji, te je predviđena mogućnost za izgradnju objekata u svrhu priuštivog stanovanja. Središnja izborna komisija SDP-a poništila je unutarstranačke izbore u Splitu. Raspušten je birački odbor te odlučeno kako će se u Splitu ponoviti izbori za predsjedništvo i glavni odbor, ali ne i za predsjednika SDP-a, i to uz obrazloženje da rezultati Splita ne dovode u pitanje utvrđeni redoslijed kandidata za predsjednika stranke. Izbori bi se trebali ponoviti zajedno s izborima u drugom krugu za predsjednika SDP-a sljedeću subotu. Središnja je komisija izvršila nadzor na zahtjev kandidata za člana predsjedništva Miše Krstičevića. Riječ je o tome da je kasnila dostava izbornog materijala, što prema propisima nije dopušteno. Gradsko vijeće grada Splita će do kraja godine u okviru donošenja proračuna donijeti i odluku o visini poreza na nekretnine, a dodatna sredstva koja uprihodi od građana grad će iskoristiti za rješavanje problema privatnog stanovanja te gradnju novih stanova za najam i mlade obitelji, kazao je gradonačelnik Ivica Puljak. Mi ćemo u gradu Splitu o tome odlučiti kada vidimo konačnu verziju tog zakona koju vidimo da se mijenja. Nakon toga ćemo pažljivo analizirati i mi našim građanima uvijek kad se radi o novim porezima i nametima pazimo na to da je to minimalno koliko je potrebno da bi s tim novcima koji su dodatni da riješimo neke od drugih problema koje ovdje imamo u gradu. I mi ćemo ta dodatna sredstva koje uprihodimo od građana iskoristiti za rješavanje problema priuštivog stanovanja, gradnju novih stanova za najam za mlade obitelji i mlade ljude. Ozbiljne porezne reforme zahtijevaju pažljivo sagledavanje svih aspekata reforme, a prvi korak u tome odnosi se na smanjenje broja gradova i općina te stvaranja veće urbane cjeline. Mi imamo 556 gradova i općina od kojih mnogi od njih nisu funkcionalni i kad bi se oni ujedinili u jedno veće urbane centre, kad bi mi ovdje oko grada Splita ujedinili Kaštela, Solin, Trogir, Omiš, Klis pod stranu, Dugopolje, Dugi Rat i tako dalje, u jednu urbanu cjelinu, tada bi bolje mogli planirati budućnost, tada bi se smanjili troškovi cjelokupne javne uprave i onda bi političari pokazali da žele nešto i uštediti, da bi mogli promijeniti poreze, eventualno smanjiti poreze na dohodak tako da naši građani bolje žive, a možda povećati neke druge poreze, ali da se sve zajedno porezi smanje i da ti porezi budu stabilni, da to onda vrijedi 20 godina, da se ne mijenja svako par mjeseci. Generalni je stav da se porez na nekretnine treba uvesti u svakoj lokalnoj jedinici, a različiti porezni razredi služili bi tome da se porez ipak plaća prema nekoj vrijednosti te da bude veći za bolje lokacije. Vatikan je objavio službeni stav Katoličke crkve u Međugorju. Sveta Stolica priznala je brojne pozitivne plodove koji se događaju u Međugorju, svjetski poznatome hodočasničkom mjestu u Bosni i Hercegovini, ali nije dala svoj stav o nadnaravnosti fenomena koji se vezuje uz tvrdnje vidjelaca da im se tamo ukazuje Gospa i šalje poruke. Drugim riječima, Papa Franjo dao je vjernicima slobodu hoće li vjerovati u čudo u Međugorju, uz uputu da taj duhovni prijedlog može pozitivno poticati njihov kršćanski život. Pitali smo Splićane da prokomentiraju papinu odluku. To je jako pametno. To je jako pametno i to mi je drago da se to dogodilo. Može bude tako i gotovo, nema problema. Već kad je toliko godina, 40 godina i nešto, dobro je bilo za nas, posebno ovo podneblje ovdje naše. A naravno svaki čovjek ima pravo iz svog izbora. Biti vjernik, ne biti vjernik, vjerovati što god hoće, druge ne tlači i ne ugnjetava. Odlično, odlično. Kako komentirate, zašto se slažete? Ja znam kakav je bio kraj ta prije, kako je sa je grada. Prije je bilo jako malo selo. I pa je to donijelo nešto napredno. A pošto sam vjernik, ja vjerujem duboko u to. Mislite li da je dobro što svaki vjernik može sam odlučiti? Pa, točno. Točno, može. Zašto mislite da je to dobro? Pa da živimo u demokraciji. A to je individualno za svakoga, eto. Ja sam na srću bio, pa slažem se s papom, ko se neće s papom složiti. A to je osobna stvar, a to je bilo i bit će. Znaš šta je ono, Bog vidi sve i čuje, tvoja je crkva gdje ti moliš Boga. Tvoja je crkva gdje ti moliš Boga. I sve se rekla s tim. Eto, ja bih volio da se to prizna, da se uvriježi, tako da ljudi već to
žive koliko već godina, 50 godina, ne znam nije koliko godina. Prema tome ja ne vidim razloga zašto da im to ne odobre. Ja vjerujem. Dobro, ja sam katolik i kao što je Španjolskoj, kao što je Portugal, Francuskoj, zašto ne? Mislite li da je dobro da svatko može odlučiti za sebe? Pa neka svatko odluči kako želi i šta misli. Svako je slobodan da misli kako želi, ne može niko to zabraniti. Predugo to traje i konačno da su to razriješili, smatram na opće zadovoljstvo crkve i vjernika i svih ostalih. Međutim, neki se građani ne slažu s odlukom Vatikana. Pa ovaj papa nije ni popularan toliko koliko su svi drugi bili, tako da nije ni čudo što je izjavio to. Slažete li se? Ne slažem se. Kako biste vi? A ne znam, ja nisam ja frater da ja mogu odlučivati ni papu. Aha, slušajte, za sebe, ne znam. Ipak bi trebala neka viša instanca biti tu, da, ne znam, papa je veliki autoritet crkve i mislim da bi to bilo nekako najbolje. Ali ne znam, kako će ljudi odlučiti. Po meni bi je to trebalo već biti verificirano i gotovo. Neovisno o vlastitom stavu, Vatikan potiče vjernike da na hodočašće ne idu zbog susreta s navodnim vidiocima, nego radi susreta s Marijom, kraljicom mira. Građani splitskih Plokita žale se na nesnosan smrad koji dolazi iz spremnika za biootpad. Građanska inicijativa Naprijed Plokite, naprijed siromašna traži žurno uklanjanje spremnika. Kritiziraju čistoću kako se spremnici ne peru redovito te se ne ispumpavaju jame u koje se cijedi tekućina i smeća koja pri praženju spremnika curi po asfaltu i betonu. Iz građanske inicijative Naprijed Plokite, naprijed siromašna predlažu da se zamijene poklopci zajedno s vrećama te da ti spremnici u buduće posluže za manje vreće miješanog otpada jer smatraju da biootpad i onako na Karepovcu završava zajedno s miješanim otpadom. Predsjednik splitskog HDZ-a, saborski zastupnik Tomislav Šuta, tijekom saborskog aktualnog sata postavio je pitanje vezano za stanje u splitskom Hrvatskom narodnom kazalištu. Navodi kako je HNK Split jedinstven u Hrvatskoj po tome što ima dva intendanta, a niti jedan od njih nije gospodin Bilandžić. Podsjećamo, protiv Bilandžića je podnesena i kaznena prijava zbog nenamjenskog trošenja novca, a zaposlenici kazališta, umjetnici i sindikati uputili su prijavu ministarstvu, nakon čega je proveden inspekcijski nadzor. Šuta smatra kako je nakon skandala s intendantom splitskog HNK novo kazališno vijeće puno Puljkovih stranačkih prijatelja. U Šibeniku je uhićen 23-godišnjak zbog ubijanja životinja. Počinitelj je početkom lipnja ušao u otključano dvorište 78-godišnjakinje. U dvorištu je udario psa nogom te je životinja od siline udarca i zadobivenih ozljeda, nažalost, ugin. Grad Sinj raspisao je javni poziv za podnošenje zahtjeva za pomoć u podmirenju troškova ogrijeva za 2024. godinu. Poziv je namijenjen korisnicima zajamčene minimalne naknade s prebivalištem na području grada Sinja koji se griju na drva. Korisnicima je osigurana jednokratna novčana pomoć u iznosu od 160 eura po korisniku za pokrivanje troškova ogrijeva. Rok za podnošenje zahtjeva je 30. listopada, a pisani zahtjevi zaprimaju se u zgradi gradske uprave grada Sinja. Proteklih su dana na veći broj adresa elektronske pošte dostavljene lažne poruke naziva obavijest o pozivu policije u kojima se nepoznata osoba predstavlja kao načelnik odjela kriminalističke policije. Građani su na ovaj način lažno obaviješteni da je policija presrela komunikaciju i otkrila počinjen prekršaj zbog kojeg osoba treba uputiti odgovor i opravdanje. MUP obavještava da se radi o takozvanoj phishing kampanji, odnosno o prevari. Cyber kriminalci koriste phishing kao predradnju za počinjenje kaznenog djela, a to je u pravilu krađa novca i krađa identiteta. Policija upućuje građane da je poruku dovoljno obrisati i na nju ne odgovarati, te savjetuje građanima da ne otvaraju sumnjive privitke i ne odgovaraju na neočekivane poruke. Međunarodna konferencija Hrvatsko-francuski upravni dani okupila je najistaknutije francuske i hrvatske pravne eksperte, znanstvenike i praktičare iz područja upravnog prava kako bi izložili i raspravili najaktualnije upravno-pravne teme. Pa cilj je malo izložiti francusko iskustvo u tim temama, a francusko iskustvo je vrlo važno jer mi imamo veliku tradiciju, pravnu tradiciju i upravnu tradiciju, dok u Hrvatskoj otkrivate neke probleme malo kasnije. Možda laičko pitanje, ali čiji su zakoni bolji, francuski ili hrvatski?
pa slušajte, Hrvatska je samostalna, ima 30 godina, može da još nije izašla totalno iz starog režima, dok Francuska, njegovo javno pravo Francuske je, ima veliku tradiciju, dva stoljeća. Državni savjet postoji već od Napoleona, 1801. Pa imamo veliko iskustvo i mislim da su zakoni u Francuskoj najbolji, samo što se uvijek ne primjenjuju kako bi trebalo. Tema ovogodišnjeg simpozija su upravni ugovori i javne nabave. Tema oko javne nabave je jako vrlo važna za hrvatske prilike, mislim. Jer ima oko toga, oko tih javnih nabava, ima dosta problema, pa moramo biti jasni što je tiče pravnog aspekta i postupka i zaključivanja takvih ugovora. Tema simpozije je veoma važna jer se radi o jednoj materiji koja se tiče upravnih vlasti, to su upravni ugovori, treba ih nadzirati jer tu se troši javni novac, tu se može dirati u građanske slobode. Prema tome to je jako važna tema i zemlja koja ima veliko iskustvo na tom području, u tom kontinentalnom pravnom sustavu, to je upravo Francuska. Što možemo od Francuza usvojiti i primijeniti u našem zakonu, evo što se tiče tih upravnih? Poštivanje tri osnovnih vlasti u demokraciji, poštivanje, rekao bih, poštenog odnosa prema građanima i poštivanju države kao institucije koja je nužna za funkcioniranje jednog društva. Polazište ovih konferencija je promicanje kontinentalnog europskog pravnog sustava u kojem je francuska pravna i upravna tradicija njegov neodvojivi dio. Upravo tu tradiciju baštini Hrvatska kroz stoljeća svog pravnog razvoja. Ministar pravosuđa Damir Habijan boravio je u Splitu i za televiziju Dalmacija komentirao novo uvedeno kazneno djelo femicida, teškog ubojstva žene koje ne zastarijeva. Propisane kazne za počinitelja su od 10 godina do dugotrajnog zatvora. Cilj je strožije kažnjavanje nasilnika te isključenje iz društva. Što se tiče samog kaznenog djela, dakle za to kazneno djelo nema zastarijevanja. Zapriječena kazna je od 10 godina do dugotrajnog zatvora i na taj način zapravo smo poslali snažnu poruku da se nasilje prema ženama, ali isto tako i nasilje u obitelji apsolutno neće tolerirati, odnosno da postoji nulta tolerancija. Napravljene su izmjene zakona o kaznenom postupku, pri čemu je važno naglasiti da sustav žurno reagira te da počinitelj koji prekrši zabranu približavanja bude uhićen u roku od 24 sata. Najbitnija novina po mom mišljenju, obzirom da u takvim situacijama kada govorimo o nasilju nad ženama, je bitno da sustav žurno reagira, da smo stavili obvezu, ako mogu tako reći, u zakon, da su sudovi, da su državna odvjetništva dužna žurno reagirati na način da ako počinite dakle, takvog djela, prekrši mjeru opreza za zabranje približavanja, da će biti uhićen i da će biti priveden u istražni zatvor u roku 24 sata, ali isto tako da i žrtva ima pravo na odluku ako bi došlo do ukidanja takve mjere, pravo na žalbu. Do sada to nije bio slučaj. Ministar je također apelirao na one koji primjenjuju zakon da koriste te mjere kako bi prevenirali i smanjili broj ovakvih slučajeva. Međutim, ono što je ključno, koliko god mi i postrožili kazne, koliko god ju pokušali zakonski, dakle kao vlada i kroz Sabor, izmijeniti zakonodavni okvir i postrožiti ga, ono što je ključno da bi to u praksi bilo imalo efekt, da bi imalo učinak i da se ovakvi slučajevi koje nažalost u javnosti vidimo događaju, ne događaju više, ključno je da i oni koji primjenjuju taj zakon zapravo koriste te institute. Dakle, na neki način, ono što sam i neki dan rekao i u Hrvatskom saboru, apeliram i na one koji primjenjuju zakon, a mislim da se zna na koga mi. Mislim da doista koriste institute koji postoji kako ne bi imali više i da se ne ponove više ovakvi slučaj, pogotovo kada govorimo o zaštiti žena od nasilja, ali isto tako zaštiti od nasilja u obitelji. Izmjene i dopune Kaznenog zakona, Zakona o kaznenom postupku i Zakona o zaštiti od nasilja u obitelji rezultat su otvorenog dijaloga Vlade Republike Hrvatske s akademskom zajednicom i udrugama civilnog društva, zaključio je ministar pravosuđa Damir Habijan.
Djeca od 5 do 6 godina šminkaju se, rade skin care rutinu i sve to objavljuju na društvenim mrežama. Pitate se ima li dalje? Nažalost ima, jer ovaj za mnoge bizaran trend u drugi plan je bacio još bizarniji trend, naziva se Fora Kids. Radi se mahom o djevojčicama u dobi od 8 do nekih 12 godina, koje sumanuto kupuju skupu kozmetiku u drogerijama ili isprobavaju, a ponekad i kradu testere s polica da bi kasnije mogle snimati video o svojoj skin care rutini, po uzoru na influencere koje slijede. Get ready with me for bed as a Sephora kid. I'm going to start off by using the Drunk Elephant Jelly Cleanser. I'm going to rub it all over my face. I love this cleanser so much. Now I'm just going to scrub it all off. This cleanser makes my face feel so soft. Now it's time to use the Glow Recipe Watermelon Toner. This toner feels so good and it smells like watermelon, and I love watermelon so much. Now I'm going to be using the Drunk Elephant Serum. I love the serum so much. As you can tell, I use a lot of it. Mix, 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 and rub all over my face. Now it's time to make a skincare smoothie. I'm going to be using the Drunk Elephant Lala Cream with some night serum. I'm going to use a lot of that. And some Glow Recipe Watermelon Drops. And mix, mix, mix. And now it's time to rub it all over my face and put on the Drunk Elephant Lip Balm. And y'all have a good night. Love y'all. Trend Sephora Kids posebno zabrinjava dermatologe koji ističu da skincare proizvodi za odrasle nikako nisu pogodni za djecu, jer većinom sadrže agresivnije sastojke poput retinola, te mogu ostaviti ozbiljne posljedice na koži. No ovaj fenomen uveliko je zabrinuo i stručnjake. Jako je zabrinjavajuć zapravo utjecaj društvenih mreža influencera koji prenose takve sadržaje na djecu. Treba spriječiti, roditelji trebaju voditi računa ne samo o tome koliko djeca borave na internetu, nego i kakve sadržaje prate. Pitali smo psihologinju i zašto se djevojčice ponašaju agresivno prilikom potrage za proizvodima u spomenutom trendu. Njima je jako važno biti prisutan na društvenoj mreži, prisutan na internetu, njima je virtualni svijet jako važan i sve će napraviti za lajk. Koliko žele biti tamo, moraju biti prihvaćeni od vršnjaka i izgledati na određeni način. I to je nešto na čemu roditelji trebaju raditi, da takva ponašanja i takve stavove ne usvajaju prilikom društvenih mreža, odnosno gledajući ono što se dešava na društvenim mrežama. Često nam je život na društvenim mrežama prikazan nerealno ili savršeno, a one žele izgledati upravo tako. Izgledaju zapravo dostići jedan idealan ideal ljepote koje je zapravo nemoguće dostići. A mnogi se pitaju gdje su roditelji u cijeloj ovoj priči. Oni su upravo većinom pored djece i udovoljavaju njihovim hirovima. Kao da su se uloge zamijenile, te roditelj pokorno sluša naredbe djeteta. To je jako važno, da utječemo i na te roditelje i da te roditelje educiramo, da prenose krive stavove da djeci koji zapravo nisu dobri za njihov psihički razvoj. Postavlja se pitanje kako ovaj trend utječe na mentalno zdravlje djeteta. Djeca, osobito djevojčice, sve ranije ulaze u pubertet, koriste nekakve proizvode koji nisu prilagođene njihovoj koži niti njihovom tijelu i može se očekivati da imaju i nekakve fizičke posljedice, a i psihičke, jer su to zapravo male djevojčice u tijelima odraslih djevojaka. Naravno da je jako loše, jer utječe negativno na njihov i socijalni i moralni i etički razvoj koji se počinje razvijati tek negdje tamo. Na kritičko mišljenje koje se razvije iza 12. godine, one zapravo sve do tada ne znaju odvojiti virtualni svijet od realnog i misle ono što je prikazano na društvenim mrežama i u virtualnom svijetu da je to zapravo tako. Na tome treba raditi. Psihologinja savjetuje na koji način roditelji mogu spriječiti da i njihovo dijete ne upadne u Sephora trend ili neki sličan TikTok trend. Roditelji su jako usmjereni na to koliko djeca borave na internetu, ali su zapravo jako malo osviješteni što gledaju na internetu. Ja često pitam roditelje što dijete radi na internetu, oni to uopće ne znaju. Znači, obratiti pažnju ne samo na dužinu boravka djece na internetu, nego na i sam sadržaj. Znači, što gleda, kako
gleda, objasniti mu da to nije baš tako kako se prezentira i razgovarati s njima o tome. Istina je da je danas teško biti roditelj koji odgaja djecu koja se neće ukrcati u Sephora ili neki drugi vlak. Vlakova je previše, a udaljeni su tek nekoliko klikova. Zato se temelji postavljaju od početka, tvrde stručnjaci, njegovanjem onakvog životnog stila i odnosa s djecom kakve želimo da nose i kad odu iz roditeljskog gnjezda. Iz Italije stiže tužna vijest da je u 52. godini preminuo Cristian Argurio, koji je od 1. listopada 2019. godine dva mjeseca bio i voditelj skautske službe Hajduka. Argurio je imao srčani udar, bio je nekoliko dana na odjelu intenzivne njege, a sada je stigla vijest da je preminuo. Argurio je tada na Poljud stigao iz Calcio Catanije, gdje je obavljao funkciju sportskog direktora od 2016. godine. Prethodno je bio sportski direktor u Messini, a radio je ranije kao scout Juventusa, te bio šef scouta u Udinezeu. Nakon obavljanja dužnosti u Hajduku prije povratka u Italiju, u HNL-u je radio još i u Istri. Prije dolaska tužne vijesti radio je kao sportski direktor Novara.